u drugom dijelu će maestro Lovro Pogorelić izvesti Čajkovski bemol klavirski koncert, jedno od najreprezentativnijih i najpopularnijih pijanističkih dijela. Izvodite Čajkovskog i to dijelo koje je bilo izrazito loše primljeno kad ga je Čajkovski napisao. Kako se vi osjećate danas kad izvodite to dijelo? Pa prvo, to su bila druga vremena. U ono vrijeme je bilo moguće propasti na koncertnom podiju, a i u nekakvim drugim podijima. Danas to ovako dijelo je dosta nemoguće. A ima i dosta zabluda u vezi s tom pričom. Naime, to je bila prva verzija njegovog ovog klavir koncerta. Kasnije ga je on preradio u skladu sa idejama Hansa von Bielova, kome je posvećen koncert. Danas je to nešto drugo, danas je prošlo 100 godina, više od 100 godina od njegove prve izvedbe i to je jedno od najpopularnijih dijela klavirske literature uopće. Sveukupno oko 2 sata glazbe, mislim da smo zaokružili jednu priču Hrvatske, Mediterana i svjetske glazbe sve zajedno i da će publika uživati u Opatiji na ljetnoj pozornici. Vjerujemo da smo vam u ovih nekoliko minuta uspjeli približiti koliki je trud i rad, pored talenta i umijeća, potrebno uložiti kako od strane izvođača, tako i od strane organizatora, da bi vi u konačnici uživali sat i 30 minuta.